Kur'an i Kerim, Allahu subhanahu wa ta'ala knjiga, hadisi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, mnogo govore o smrti. A i mi smo također njeni svjedoci. Svjedočimo svaki dan kako ona nekome od naših sugrađana, susjeda dolazi. I to je dakle jedna zasigurno velika istina koju svi svjedočimo, međutim rijetki su koji se pripremaju za nju. A nema nikoga da su ga ti trenuci zaobišli, da su ga ti trenuci mimoišli. Sve jedan od nas zasigurno doživjet će te trenutke. Kako Allah subhanahu wa ta'ala prejasno kaže u mnogim kur'anskim ajetima. Suri Al-Anbiya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Svako živo biće će okusiti smrt. Kullu man 'alayha fan, suri Ar-Rahman. Sve što je na zemlji proći će. Da se iko mogao sačuvati smrti, da ne okusi te trenutke, to bi bili najbolji Allahovi robovi, vjerovjesnici i poslanici. Međutim, i oni su je doživjeli. Čak najbolji, najodabraniji poslanik, vjerovjesnik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I Allah subhanahu wa ta'ala također mnogo u Kur'anu govori o njegovoj smrti. Da je on smrtnik. Inneke mejit, wa innahum mejitun. Doista si ti smrtnik. I oni, tvoji, koji će doći nakon tebe, su također smrtnici. Efe im mitte, fehumul khalidun. Ako bi ti umro, zar će oni živjeti vječno? Niko. Čak u hadisu, Sahal ibn Sada Sa'idija radijallahu ta'ala, poznatom hadis, o Muhammede, živi koliko god hoćeš, ali znaj da ćeš umriti. Wa ahbib man shi't fa innaka mufariqu. I voli koga god hoćeš, ali znaj da ćeš se rastaviti od njega. Wa amil ma shi't, radi što god hoćeš, fa innaka majziyun bih. Ali znaj da ćeš za to biti pitan. Zato ćeš biti obračunavan, nagrađivan ili kažnjavan. Dakle, sve jedan od nas kušat će ove trenutke, doživjet će ove trenutke, koliko se spremamo za njih. Znajmo dobro, kada nastupi taj smrtni čas, eđal, nikoga od nas neće moći odgoditi. Nikoga od nas neće moći odgoditi. A također, niko od nas ne zna kada će mu nastupiti. Niko od nas ne zna, ali tako? Nijedna duša ne zna kada će mu doći smrt, kada će joj doći smrt. Kako Allah dželle ve ala kaže na kraju, u zadnjem ajetu sure Lukman, وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَادَ تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Nijedna duša ne zna šta će sutra zaraditi, što naši kažu svaki dan, novi dan, nova nafaka. Niko ne zna šta će sutra zaraditi. I nijedna duša, niko ne zna u kojoj će zemlji umriti, gdje će umriti, na kojem dijelu zemlje će umriti. Otišao od kuće, nije se vratio. Jeli? I slično. Trebamo se za to pripremati. Najveća želja umrlih, da ih možeš pitati u kaburu, rekli bi ti samo da se vratimo, da budemo dan ili dio dana. Trenutak da budemo samo jedan na dunjalku. Zašto? Da se pripremimo za ono što smo doživjeli, što smo vidjeli i što nas još čeka. Kaže Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, nijedan čovjek, nijedno stvorenje, dakle mi, ljudi, niko od nas, muškarac ili žena, nije doživio dan kao što će doživjeti dva posebna dana. I nije doživio noć kao što će doživjeti dvije posebne noći. U svome životu niko od nas neće doživjeti dan kao što ćemo doživjeti dva posebna dana. Drugi dan i neće nam biti ni nalik, ni približno njima. I niko od nas neće doživjeti noć kao što ćemo doživjeti dvije posebne noći. Nijedna noć neće nam biti nalik na te dvije noći. Kaže što se tiče dana, tih posebnih dana, to je dan kada će ti doći melek smrti, prvi dan. Kada će ti doći melek smrti. A drugi poseban dan jeste dan proživljenja. Kada ćemo ustati iz svojih kaburova i krenuti za glasnikom koji će nam govoriti na koje mjesto
da idemo, da se iskupimo pred Allahom dželle ve'ala. Kaže što se tiče dvije noći, što se tiče tih noća, prva noć jeste noć u kaburu, prva noć u kaburu, trenuci kada se spustiš u kaburu. I druga noć jeste noć u oči proživljenja. Dakle, svako će od nas kušati smrt i svako će od nas doživjeti ove dane i ove noći. I zato se, braćo, trebamo pripremati. Nećemo se moći vratiti. Allah, kao što je rekao, ja sam zapisao, odredio da se oni ne vraćaju. Onaj ko umre, pogine, on se više neće vratiti. Šehidi najboljom smrću, jeli poginuli, doživjeli smrt takvu, naprotiv, oni žive kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebnim životom, ali i njima nema se vratiti na dunjavog. Kada njima, tako dobrim robovima, nema se vratiti na dunjavog, zar nekome od nas da bude? Ne. Zato se pripremajmo. Pa večeras nešto, iako možda je neko od vas već to slušao i čitao o tome, da progovorimo o toj prvoj noći, odnosno prvim trenucima kada ćemo biti spušteni u kabur. Također, to su trenuci koji će doživjeti sve jedan od nas. Neće ga mimo ići. Bio spušten u kabur ili negdje drugo. Izgorio, potopio, utopio se u moru, ostao na dnu mora, sve jedan od nas, neminovno, po našem vjerovanju, vjerovanju Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasallam, njegovih ashaba i koji dolaze nakon njih, on će doživjeti, dakle, određene, jeli, stvari odmah nakon smrti, odmah nakon ukopa ili, kao što se kaže, jeli, život u berzehu. Živjeće određenim životom, što se kaže, život u berzehu. Dakle, taj život počinje našim spuštanjem u kabur. Kada nas naša djeca, naši sinovi, naša braća, naši prijatelji spuste u kabur i stave daske po nama ili za nas i zagrnu nas zemljom u potpunosti. Po hadisima Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, svi mi umrli, čućemo njihova stopala kako odlaze s naše kabura. Tu su nas ukopali i bili su tu oko naše kabura i odlaze. Mi čujemo kako oni odlaze s naše kabura. A nalazimo se u potpunoj tami, u prestravljujućoj tišini. Ništa se ne čuje. I potpuna tama, ništa se ne vidi. Od tada počinje naš život u berzehu. Od, dakle, spuštanja u kabur. Iz te prestravljujuće tišine prenoćeš se. Neko će te dozvati. Ma kako da ti se obrati? Lijepim riječima, lijepim glasom ili na neki drugi način prepašćeš se. Zamisli sebe, a vjerovatno smo nekada bili u takvoj situaciji da se nalazi čovjek u potpuno mračnoj prostoriji, potpuna tišina, mukla tišina. Pa da te neko zovne, makako da ti se obrati, ti bi se trgnuo u prvi mah, u prvi čas. Pa stoji u predanjima, brojnim predanjima, od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i od selefa naših prethodnika, govor da će se kabur prvi obratiti čovjeku. Kada čovjek bude spušten u kabur, zagrne se u potpunosti, odu s kabura, kabur će progovoriti. Međutim, na različite načine će osloviti vjernika, na druge, dakle, načine nevjernika. Na različit način obratit će se vjerniku i nevjerniku. Pa će se vjerniku iskazati dobrodošlica. Reći će mu se merhaben wa ehlen. Dobro nam došao. Ugodno se osjećaj kod nas. Dočim nevjerniku, zlom čovjeku, inači prkosniku, reći će se la merhaben wa la ehlen. Nema tebi dobrodošlice kod nas. Teškolice kod nas. To će biti prve riječi ili takve slične riječi, bit će koje će čovjek čuti. Vjernik i nevjernik. Bilježi Ibn Abi Šejbe u svome Musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Umejra Ibn Ubejda, rahimehullahu ta'ala, da kada se čovjek spusti u kabur, da će mu se kabur obratiti i reći: o sine Ademu, zar nisi upozoren na mene? Zar ti nije rečeno da sam ja kuća usamljenih, napuštenih? Da sam ja kuća koja izjeda,
kojoj čovjek će biti izjedan po jedan. Da sam ja kuća u kojoj stanuju crvi. Također bilježi Ibn Mubarak od Usejda Ibn Abdirahmana rahimehullahu ta'ala, da kada se ponese vjernik, dženaza, vjernička kada se ponese, kaže požurite sa mnom, požurite sa mnom. Pa kada se spusti u kabur i kada se zagrne, kabur mu se obrati, zemlja mu se obrati, pa kaže bio si nam drag dok si hodao po nama. Sada se nalaziš u nama, sad si nam još draži. To će reći vjerniku. Bio si nam drag dok si hodio po nama, kao vjernik, kao Allahu pokoran rob. Sada se nalaziš u nama, sada si nam još draži, sada si nam bliži. Dok će nevjernik, kada se ponese do mjesta gdje će biti ukopan, reći ne idite sa mnom, vratite me, kuda idete sa mnom, ne žurite. Pa kada se spusti u kabur, kabur će mu reći, odnosno zemlja će mu reći, dok si hodao po nama bio si nam mrzak, bio si nam prezren. Sada se nalaziš u nama, sad si nam još mrži. Također bilježi Ibn Mubarak od Ubejda Ibn Umeira, da je rekao kada se čovjek spusti u kabur, kabur će mu se prvi obratiti s riječima, zar nisi upozoren na mene, zar nisi upozoren na moje tmine, zar nisi upozoren na moju tjeskobu, zar nisi upozoren na moj neugodan miris, smrad, zar nisi upozoren na moje strahote koje ćeš doživjeti. Pa ma kako da ti se obrati, prepašćeš se. Međutim, nakon vjernik, nakon što se prepadne, poslije će mu malo biti lakše. Kada mu se ovakvim riječima obrati kabur, kada mu iskaže dobrodošlicu. Zato još dok smo na dunjalku trebamo se pripremati da nam se kabur na ovakav način obrati. Da budemo što bolji Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi, pa da nam se kaže merhaban, merhaban wa ahlan, a ne da nam se kaže nema tebi kod nas dobrodošlice, nema tebi kod nas ikakvog dobra. Nakon toga, samo dakle što čovjek malo, dakle makar i vjernik, dođe sebi, prisabere se, nakon toga dolazi druga tegoba u kaboru. Tu su dakle prvi oni trenuci kada ćemo ja i ti biti spušteni u kaboru. Ovo nas neće mimoići nikog od nas. Samo što vjernik malo pomisli, dakle evo, olakšano je, lahko, primijet će opet neka dešavanja u svome kaboru. Šta je to? Primijetit će, dakle vjerujemo u ovo, jer je došlo u vjerodostojnim hadisima, kako se pomjeraju zidovi kabura. Kako se s desne i s lijeve strane polahko primiču zidovi kabura njegovom tijelu. Sve dok ga potpuno ne stisne. Toliko da rebra sa desne strane pređu na lijevu stranu. I rebra sa lijeve strane pređu na njegovu desnu stranu. To je taj poznati kaburski stisak o kojem se govori u brojnim hadisima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kao što bilježi imam Ahmed, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, inna lil qabri dagta, doista kabur ima svoj stisak, walau neđa minha le neđa Sad ibn Muaz. Da se iko spasio tog kaburskog stiska, spasio bi se Sad ibn Muaz. Kabur ima svoj stisak. I da se iko tog stiska spasio, da će on ikoga mimoići, da će se neko spasiti njega, spasio bi se Sad ibn Muaz. A vama je dobro poznato ko je bio Sad ibn Muaz. Sad ibn Muaz, plemeniti ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, na čijoj dženazi je bilo, kako se spominje u hadisima, 70.000 meleka. Sad ibn Muaz, kome se otvorila sva nebeska vrata da bude uzdignuta njegova duša. Sad ibn Muaz, zbog čije smrti se zatresao arš milostivog. Sad ibn Muaz, zbog njegove smrti zatresao se arš milostivog, arš Allaha subhanahu wa ta'ala, ali se ni on nije spasio kaburskog stiska. Bilježi Taberani hadis, događaj, priču u kojoj se spominje da je jednog dana dijete umrlo. Pa je bila dženaza i Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam nakon što ga je ukopao u kabur rekao je da se iko spasio kaburskog stiska, spasilo bi se ovo dijete. Da se iko može spasiti kaburskog stiska, spasilo bi se ovo dijete. Dakle, niko. Muškarac, žena, odrasli, mladi, čak i najmlađi. Doživjet će taj kaburski stisak.
Međutim, kao što će se kabur obratiti vjerniku i reći dobro nam došao, a nevjerniku nema tebi dobrodošlice kod nas. Isto tako na različite načine bit će stisnut, mora biti, niko se toga neće spasti. Ali na različit način bit će stisnut vjernik od nevjernika. Pa Muhammed Etejmi, rahimehullahu ta'ala, jedan od islamskih učenjaka, pojašnjava prije svega zbog čega taj kaburski stisak. Zašto moramo biti stisnuti u kaburu? I na koji način se stišće vjernik, a na koji nevjernik? Kaže, zašto stisak u kaburu? Kaže, naša osnova, ljudska osnova je zemlja. Mi smo stvoreni od zemlje. Na neki način ona je naša majka. Stvoreni smo od zemlje i otišli smo od nje. Nismo bili toliko uz nju. Pa kad umremo i budemo vraćeni u zemlju, budemo vraćeni svojoj majci, ona će nas stisnuti. Kao što dijete kada ode daleko od svoje majke i potraje njegovo odsustvovanje od njegove majke, kada dođe majci, ćemo reći, što si mi sad došao? Kud mi ideš sad? Idi vrat se, ne. Već će ga majka prigrliti u svoje naručje i stisnuti. Međutim, neće ga toliko stisnuti da mu podrobi kosti, već će svoga sinčića, jeli, milostivo stisnuti. Kaže tako isto. Vjernika će kabur stisnuti blago, dok će nevjernika stisnuti žestoko, srdeći se na njega. Dakle, moramo biti stisnuti u kaburu, ovo mora, sve jedan od nas da živi. Niko se kaburskog stiska neće spasiti, neće ga mimoići, međutim, na dunjalku odaberemo kako da budemo stisnuti u kaburu. Ako hoćemo da budemo blago stisnuti u kaburu, kao što nas majka zagrli kada joj odemo, jeli, ako već ne živimo s njom, odemo na bajram ili na neku prigodu ili odemo, jeli, nije bitno kada, kao što nas majka zagrli, ako hoćemo tako da nas kabur zagrli. Na dunjalku odaberemo. Zatim, vjernik, nakon što ga kabur tako blago stisne i ponovo se vrati u svoje prvobitno stanje. I malo lakne. Nakon toga desit će se nešto drugo. Odnosno treće, jel? Vjerovatno ste nekada bili u prostoriji sami, spavali. Također tama bila, mrak bio u potpunosti ispunio tu prostoriju, ništa se ne čuje. Ali ako se neko još nalazi u prostoriji, to isto je. Ne vidite ga mrak, ne čujete ga, ali se osjeti njegovo prisustvo. Čovjek može. Eto, lezite, spavajte, ne vidite nikoga kad se probudite. Ako neko tamo negdje ima u ćošku ili slično, osjeti se. Osjeti se njegovo prisustvo. Tako će i vjernik. Čim se kabur vrati u prvobitno stanje i malo mu se olakša, osjetit će da neko ima zajedno s njim u kaburu. Pa će onda primijetiti nekoliko očiju kako gledaju njega. To su munkir i nekir. To su munkir i nekir, čiji također dolazak spominju brojni hadisi Allahov poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I dolaze zbog posebnog ispita. Dolaze zbog posebnog ispita. U predanjima spominje se njihov opis. Kažu islamski učenjaci, osvrćući se na te riječi, da se pojave među ljude, munkir i nekir, u tom svom izgledu, da se pojave među ljude, da dođu u neko nasilje, u neko naselje, u neki grad, ljudi bi pomrli od straha. Ljudi bi umrli od straha. Kaže se u predanjima da su tamnih lica, tamnog odijela, da im je glas poput grmljavine, kada progovore, kada te upita, a da oči im sijaju poput svjetlica. Da imaju velike zube i velike nokte. Kažu učenjaci da se pojave među ljude, imaju također duge koje se spominje u predanju. Da se pojave među ljude, ljudi bi umrli od straha. Kako li će moje i tvoje biti stanje kad dođu nama samima? Nema nikoga uz nas. Sami, jadni, bespomoćni, nikakve snage nema. Dolaze zbog posebnih pitanja. Za ova pitanja, braće, trebamo se pripremati. Jeste za sve ovo, ali posebno za ova pitanja. Jer to je ispit koji nema popravnog.
Nema reći, nisam bio na toj lekciji, pustio je malo da ponovim pa ću odgovarati. Nema. Postavit će nam tri kratka, jasna pitanja. Nekima dosadno, neki prevrću očima. Na mnogim mjestima kada se govori, međutim, sjetit ćemo se mi dobro ovih trenutaka. Ovo su pitanja na koja moći će odgovoriti samo onaj koji ih bude dobro, dobro poznavao na dunjanku. Odnosno živio po njima na dunjanku. Bio ubijeđen u njih na dunjanku. I za divno čudo, to su pitanja koja znamo, koja ćemo biti pitani. Ali pogledajmo i sebe, prije svega sebe, a zatim narod oko nas, rijetki su koji se pripremaju za njih. Za divno čudo, znamo pitanja koja su. Studenti, kada izađu rokovi, kada je koji ispit, pripremaju se i dan i noć. Zašto? Ne znaju kakva će im biti pitanja postavljena. Da znaju, možda se ne bi toliko pripremali. Evo mi znamo, i ama baš, mnogi od nas, većina, ne priprema se nikako. Misle da će moći tako lahko odgovoriti. Čak naprotiv, u pojedinim mjestima, prilikom ukopa umrlog u kabur, bacaju papirici, cedulju, stavim mu pod glavu. Ako budeš upitan, odgovori. Budeš upitan, odgovori. Budeš upitan. Na to neće moći odgovoriti osim onaj koji bude živio po tome. A to su tri kratka, jasna pitanja. I traži se od nas tri kratka, jasna i brza odgovora. Nema zastajkivanja. Ko je tvoj gospodar? Bićeš upitan, bit ću upitan svi mi. Ko je tvoj gospodar? Koja je tvoja vjera? I ko je tvoj poslanik? Kratka pitanja, jasna. Da bi položio ispit, moraš odgovoriti, moj gospodar je Allah. Moja vjera je Islam. I moj poslanik je Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sa ovim odgovorima polaže se ispit. Na drugi način ne može se položiti ispit. Da bismo mogli odgovoriti, nemojmo se zamajavati, to je lahko, to je kratko, zapamtit ću. Da bismo mogli odgovoriti, moj gospodar je Allah, moramo ga dobro upoznati na dunjalku. Ko je naš gospodar? Vi znate, a često vama kažem, a i drugima, na mnogim mjestima, jer je to najprioritetnije znanje. Da nas neko upita i kaže, momci, samo 5 minuta pričajte o Allahu. Pričaj 5 minuta o svome gospodaru. I eto, Haman, ja svaki puta kad god dođem ovdje ili na neko drugo mjesto, ja to govorim. Ali eto, da uzmemo jedan put i da počnemo da pričamo o Allahu, rijetki bi bili ti koji bi doista mogli da pričaju. To je da ti se kosa digne na glavi. Padaš na seždu, ne znaš kome padaš na seždu. Jeste Allah, hajde pričaj o Allahu. Ko je Allah? Kome padaš na seždu? Allah najbolje zna. Naš gospodar najbolje zna upravo zbog toga što njega ne poznajemo kako treba. Što ne poznajemo njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kako treba, zbog toga i jest ovakva vjera, odnosno naš odnos prema vjeri klima, nikakav. Da smo svjesniji svoga gospodara, da smo ubjeđeniji u njega, zasigurno bi naše pridržavanje za vjeru bilo bolje. Da smo svjesni šta je sve za nas podnio i kakvu žrtvu dao Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ne bi naš odnos prema njegovom sunnetu bio ovakav kakav jest. Zato se pripremajmo još na dunjalku, da upoznamo svoga gospodara kroz njegova lijepa imena i njegova svojstva. Upoznajmo svoga gospodara kroz njegova stvaranja, kroz njegovu knjigu. Našeg gospodara upoznaćemo kroz njegova stvaranja, ono što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio u nama i oko nas. Proučavajmo, promatrajmo. Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima traži od nas da svoj pogled usmjerimo u Allahove dokaze, u Allahova stvaranja, da ih promatramo. Ne da gledamo haram ovdje ili ondje, već kaže, reci vjernicima, neka obore svoj pogled, neka obore poglede kada je riječ o haramu, ali neka usmjeri svoje poglede kada je riječ o Allahovim ajetima, Allahovim dokazima. Pa Allaha spoznajemo kroz njegova stvaranja koje je dao u nama i oko nas i kroz njegovu knjigu. Trećina Kur'ana govori o Allahu, trećina Kur'ana. Govori o Allahu, njegovim imenima, njegovim svojstvima, njegovim djelima, njegovim radnjama, trećina Kur'ana. Zato još na dunjaluku poznajemo se sa svojim gospodarom.
I budimo ubijeđeni. Čovjek što više spozna svoga gospodara, više će ga se bojati, više će biti ubjeđeniji u njega, više će ga voljeti, više će mu biti pokoran. Kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, niko nije upoznao Allaha da ga nije zavolio. Niko. Kada vidiš kako te Allah subhanahu ta'ala tako skladno stvorio i nakon stvaranja koje ti je blagodati dao i šta je Allah subhanahu ta'ala iz svoje dobrote prema nama sebi stavio obavezu. Sebi stavio obavezu i svoje dobrote prema nama. Sebi stavio obavezu da sve jednog od nas hrani. Sve jednog od nas. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Nema ni jednog stvorenja na zemlji, a da Allah se nije obavezao da će ga hraniti. I mnogo šta drugo. Nema ni jednog da upozna Allaha, a da ga neće zavoljeti. A kad ga zavoli, onda će mu se odazivati. Nećemo moći odgovoriti, moja vjera je Islam, ako ne budemo živjeli po njoj. A Islam je, ja sam musliman, Islam je u srcu samo, jel? Islam je prepuštanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Predavanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Predanost, odanost, pokornost. Esleme yuslimu islamen wa muslimen. Esleme yuslimu znači predati se. Bila je većina vas u ratu. Da neko upre pušku u tebe i kaže radi ovo ili ono, ako hoćeš da ostaniš u životu, moraš da radiš. Pa mu se predaš, ako hoćeš da ostaneš u životu, što god zatraži od tebe, ti moraš da radiš. Ako hoćeš da ostaneš u imanskom životu, moraš što god dođe od Allaha da radiš. Ako hoćeš da živiš životom vjernika, mu'mina, muslima, moraš što god dođe od Allaha, kažeš ja se predajem. Ja sam pokoran. Što god dođe od Allaha, to je musliman. Nije musliman samo onaj koji je na jeziku. Ili onaj koji se fata samo za srce. Ne. Dakle, islam i iman jeste dakle, ono što se nalazi u srcu, što se potvrđuje riječima i obavezno djelima. I obavezno djelima. Pa ako ne budemo živjeli tom vjerom, nemojmo se zamajavati. Da ćemo moći odgovoriti, moja vjera je islam. Valja u to biti ubijeđena. Čovjek, kada je ubijeđen u srcu, toj svjedoči žuri da posvjedoči svojim jezikom i da dokaže svojim djelima. Zasigurno. I djela su ponajveći dokaz onoga što se nalazi u srcu. Ponoveći dokaz onoga što se nalazi u srcu. Nećemo moći odgovoriti moj poslanike Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Osim ako nam doista na dunjalku bude vođa, imam, onaj za kim se budemo povodili, onaj čiji način obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala budemo slijedili. On ga poslao, uzvišeni Allah ga poslao, a mi mudrujemo, izmišljamo od sebe kako ćemo obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, što ga je Allah slao. Subhanallah, danas sve mudraci, sve mudruju. Mudrost je ovo, mudrost je ono. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'ani Kerimu sunnet poslanika Muhammeda sallallahu alaihi sallam naziva hikmetom. Možeš da budeš mudar, sledi sunnet. Surja Al-Ahzab, prije svega u Surja Al-Baqara, poznati kur'anski ajet gdje se spominje gradnja Kabe, Ibrahima, Ismaila, pa je li treći ajet na 20. stranici. وَبَعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّهِمْ. Gospodaru, pošalji im od njih, jednog od njih kao poslanika, koji će im učiti tvoju knjigu, koji će im učiti tvoje ajete, podučiti ih knjizi i mudrosti i očistiti ih. Podučiti ih knjizi i mudrosti, čemu? Sunnetu. U suri Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala obraća se suprugama poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَا فِي بُيُوتِكُنَّ مِنَ الْآيَاتِ وَلَحِكْمَ. Prisjetite se samo šta se uči, šta se govori u vašim kućama od ajeta i hikmeta. Mudrosti, odnosno sunnet. Pa čovjek što god više slijedi, sunnet je mudri. Što god se više pridržava vjere onake kakva je objavljena, on je mudri. Ne može biti bez toga mudar. Nemoj misliti. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala poslao poslanika sallallahu alaihi wasallam da u detalje pojasni vjeru. Ništa nije ostalo da on nije pojasnio. I na nama je samo ovako. Ponuđeno da to uzmemo. A mudar znači biti dati svakome njegovo pravo. Postaviti svaku stvar na njeno mjesto. A to nećemo moći u vjeri osim
ako budemo slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je on stavio sve na svoje mjesto. I mi, ako hoćemo da budemo mudri, da postavimo sve na svoje mjesto, samo možemo slijediti njega, a ne otkini malo ovdje, otkini malo ovdje, ustupi malo ovdje. To nije mudrost. To je poigravanje s vjerom. Pa nećemo moći odgovoriti moj poslanike Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, osim ako ga doista na dunjaluku, dakle, i budemo slijedili. Ako ga budemo dosljedno slijedili, imat ćemo odgovoriti. Zašto? Zato što u brojnim hadisima u kojima se spominju ovi događaj, hadisu Bera ibn Adiba, poduži hadis, i u drugim hadisima kod imama Ahmeda, stoji da će pitati meleki kako si znao. Na kraju će pitati kako si znao da je tvoj gospodar Allah, da je tvoja vjera Islam, da je ovaj čovjek poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže čitao sam knjigu i bio sam ubijeđen. Dok će munafik, licemjer i nevjernik, on će odgovarati, ha? Kad im se bude postavljeno pitanje, bilo koje, ha? Pokušat će da se sjeti, ha? Pa će na kraju reći, govorio sam što su govorili ljudi. Pa će melek je reći, nici učio, nici znao, nici bio ubijeđen. Zato, dakle, treba učiti. Ne možemo, dakle, znati ko je naš gospodar tek tako. Valja sjesti i učiti. Allahovu knjigu, Allahova lijepa imena upoznavati, njegova svojstva, njegova djela, posmatrati njegova stvaranja, učiti vjeru Islam. Vjera Islam ne može se, dakle, ne možemo obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala i biti muslimani kako i mi hoćemo. A? Vjera Islam je vjera od prvog poslanika i vjerovjesnika do zadnjeg, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sve što je bilo objavljivano, sve to Islam. I svi su oporučivali svojim sinovima, jeli, da budu muslimani, da ne umiru osim kao muslimani. Da ne umiru drugačije osim kao muslimani. I ta vjera pojašnjena do u detalje, i ne može se biti musliman ako se ne slijedi ta vjera. Ništa tim koji se fataju za srce i govore ja sam bolji možda musliman i od tebe, ja nikome ne želim zlo, želi sebi najveće zlo. Sebi čini najveće zlo. Kako da meni želi dobro, ne želi sebi dobro. Ne želi sebi dobro. Ništa im to neće koristiti. A pogotovo onima koji pokušavaju da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala kako hoće, a ostavljaju sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi imamo ibret na početku Allahove knjige. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Fatiha spominje dvije grupe. Jedna koja je imala znanje, nije radila po tom znanju. A druga koja nije htjela da traži znanje, već je obožavala Allaha kako je htjela. Jedni i drugi su osuđeni na propast. Jedni i drugi. Ibret nama, poruka nama, išaret nama da trebamo tražiti znanje i raditi po tom znanju. Tražiti znanje, imati znanje i raditi po tom znanju. Zato, dakle, za ovo se pripremimo. Ovo je, dakle, poseban ispit. Čak je došlo kod Buharije, kod muslima, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, meni je objavljeno, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّكُمْ تُفْتَنُونَ فِي قُبُورِكُمْ مِثْلَ الْقَرِيبًا فِتْنَةِ الدَّجَّالِ. Objavljeno mi je, dostavljeno mi je, posebno, da ćete se vi ispitivati, iskušavati, provjeravati u vašim kaburovima kao što ćete biti ispitani, provjerani kušnjom Deđala. Hadis kod Buhari i kod muslima. A nama je dobro poznato kroz također hadise kolika će biti kušnja Deđala. Fitna, smutnja. Sve jedan vjerovjesnik od prvog do zadnjeg Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem upozoravao je na njega. I poznato nam je šta će svemu Allah subhanahu wa ta'ala dati da nas ispita kroz njega. Ko će nastaviti i dalje obožavati samo Allaha subhanahu wa ta'ala, ko će pokleknuti i posustati. Reće nebesima, puštajte kišu, kiša pušta. Slazi, spušta se. Reće zemlji, izniči plodove, daj plodove, zemlja daje plodove. Oni koji ne povjeruju u njega, reće nebesima, ne puštaj im kišu, kiša će biti sustegnuta. Plodovi će sasusiti se. Imaće sa sobom zlato i srebro, ko povjeruje, daje im. Imaće sa sobom rijeku ispunjenu vatrom i običnu rijeku, drugu rijeku u kojoj nema vatre. Pa ko odabere rijeku u kojoj nema vatre, ako uđe u tu rijeku, ući će u vatru. I slično, proživit će čovjeka iz kabora. Čovjeka će proživiti iz kabora. Reći da ustane iz kabora, ustaće mrtvi iz kabora. Sklopiti se meso uz kosti, vidit će ljudi i ustaće taj čovjek. I posvjedočiti njemu božanstvo. Posvjedočiti njemu božanstvo. Čovjeka će presjeći sabljom ovako u potpunosti, još uzeti, razdvojiti dva dijela i proći između njih. Između ta dva dijela. Čovjeka uzeti, popola raspoloviti.
i ponovo se ostaviti. Velika kušnja. Ali kaže, meni je objavljeno da ćete se u kaburovima ispitivati slično kušnji Deđala. Dakle, to je ispit, to je provjera, to je kušnja. Da je tako lahko pročitati s papira, aha, čekaj, šta mi je napisao. Ili, ma znam ja to od malih nogu, moj gospodar je Allah, moja vjera je Islam, moj poslanik je man. Da je to tako lahko. Ne bi poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, lako žestoko upozorio na tu kušnju. Zato, draga braćo, trebamo na dunjaluku se pripremati. I dokazivati svojim djelima. Ko nam je gospodar, koja nam je vjera i ko nam je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Poznato vam je, u tim hadisima se spominje da je bio prisutan Omer radijallahu ta'ala kada je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio nešto od toga. Pa mu je rekao, kakvo li će biti tvoje stanje Omera u kaburu kada te upitaju. Ko je tvoj gospodar, koja je tvoja vjera, ko je tvoj poslanik. Kaže, Allahov poslanicu će li biti ove pameti koje sam sada. Ćemo biti, kako smo bili na dunjalku, da će nam se takav iman i ostalo, tada u tim trenucima kaže hoće, kaže, onda se ja ne bojim, ja ću njih pitati, znate li vi ko je vaš gospodar? Omer dobro zna. Ali to je bio Omer. Koliko smo mi blizu ili daleko od Omera. Zatim, nakon ovoga, ko uspješno odgovori, moj gospodar je Allah, moja vjera je Islam, moj poslanik je Muhammed sallallahu alaihi wasallam, njemu će se otvoriti s jedne strane kabur u zemlji i pokazati mu se mjesto u džehennemu i reći, ovo te je mjesto čekalo, da si bio nepokoran Allah. Ovo te je mjesto čekalo. Zatim će se s druge strane otvoriti kabur i pokazati mjesto u džennetu i reći, ovo je tvoje mjesto koje te sada čeka. Ti si uspješno položio ispit. I doće glasnik sa nebesa, doće glas sa nebesa, jeli da je vjernik uspješno položio ispit. Pa će reći vjernik, kada vidi svoje mjesto u džennetu, reći će i doće mu iz dženneta, džennetski miris i čuće, jeli iz dženneta, šta se sve dešava u džennetu, reći će gospodaru, požur da nastupi sudnji dan. Požur da nastupi sudnji dan, da što prije dođe na to svoje mjesto. Doći onaj koji ne odgovori na pita. Brzo, kratko, jasno, već bude govorio, ha, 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 otvorit će mu se kabur i vidjet će mjesto u džennetu, vidjet će džennet. Pa će mu se reći, ovo te je mjesto čekalo, da si bio pokoran. Ovo bi bilo tvoje mjesto, da si bio pokoran. Pa će mu se s druge strane pokazati mjesto u džehennemu i reći, ovo je tvoje mjesto koje te sada čeka. Ovo je tvoje mjesto, zato će nevjernik, licemjer, munafik reći, gospodaru, ne dozvoli da nastupi sudnji dan. Kako je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, doista je smrt teška, a ono što dolazi nakon nje još teže. Za nevjernika pogotovo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao velike smrtne muke, sve jedan od nas. Vidite kako kod ljudi izbijaju grašci znoja. U zimi ljudi na umrlu, znoji se čelo. I slično, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na umrlu, na samrti, potapao u posudi s vodom, dakle potapao nešto kao krpu, kao maramicu potapao, i brisao čelo i govorio la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat, la ilaha illallah, doista smrt ima svoje muke. A rekao je također, ma ra'aytu manzaran qat illa wal qabru afdhau min. Nikada ništa nisam vidio na dunjalku strašno da kabur nije strašniji od toga. Ništa na dunjalku nisam vidio strašno, a da kabur nije strašniji od toga. Poznat vam je slučaj Osmana radijallahu ta'ala. Da. Kada bi došao na kabur da bi plakao. I plakao. Kada bi došao na mezari, što mi kažemo na greblje. Kad bi došao pored kabura, stojao, plakao toliko da bi svoju bradu nakvasio suzama. Pa oni koji su bili s njim ili prolaznici koji su prolazili, čudili se Osmanovom stanju. Šta ti, Osmane? Kada se spomene džennet i džehennem, pri tebi ti ne plačeš toliko. Dočim kad dođeš do kabura, pa kaže, doista sam čuo Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao, innal qabra awwalu manazilil akhir, doista je kabur prva ahiretska stanica, prvo od ahireta. Ko se spasi u njoj, sve nakon toga će biti lakše. Ako se ne spasi u njoj, sve nakon toga će mu biti gore i gore. Prva ta ahiretska stanca u kojoj ćemo svi osjesti, na kojoj ćemo svi izaći i doživjeti ove trenutke jeste kabur.
ko se spasi i položi ispit u njemu, sve će nakon toga biti gospodaru požuri da nastupi sudnji dan. Sve će biti bolje i ljepše. Dočim onaj koji ne položi ispit, sve nakon kabura će mu biti teže i teže. Zato se spominje kada Munkir i Nekir odu sa zapisanim odgovorima, vjerniku će doći čovjek bijelog lica, bijele odjeće, lijepog, prijatnog mirisa, koji će ispuniti njegov kabur. Pa će reći, raduj se Allahovom zadovoljstvu. Raduj se džennetskim bašćama. Budi radostan. A vjernik će ga upitati, ko si ti? Tvoje lice, a i same tvoje riječi govore o dobru. Ko si ti? Pa će reći, ha? Ene amelu kesale. Ja sam tvoje dobro djelo. Ja sam tvoje dobro djelo. Allah će dobra djela vjernika pretvoriti, dati u liku čovjeka. To će onaj Kur'an koji si učio, ona sadaka koju si podijelio, oni namazi koje si klanjao. Gledaj što ih više možeš da klanjaš. Što više sahifa iz Kur'ana da proučiš. Ako imaš imetka, Allah ti dao, dijeli potrebnima. Nemaš, makar ljudima olakšaj sa lijepom riječju. To će biti sve pretvoreno u lijepog insana koji će ti doći i družiti se s tobom do sudnjega dana, u kaburu. Ali grijesi, isto će tako biti pretvoreni u tamnog čovjeka, neurednog izgleda i vrlo, vrlo neugodnog mirisa, odnosno smrada, koji će ispuniti kaburove nevjernika i loših ljudi. Vjerovatno ste nekada na dunjalku stali sa osobom neugodnog mirisa. Minutu ili dvije. Koje su se činile kao godine. Sa čovjekom, ne znam, koji je pijan. Iz njega se čuje. Pa ona minuta ili dvije koje ste proveli s njim kao da su godine. Samo ste gledali desno, lijevo, hoće li neko doći da vas odvede od njega. Da prekine vaš razgovor. Šta mislite? Šta će biti sa onima u kaburu koji ne polože ispit pa se budu družili sa ovakvim do kijameta, do sudnjega dana? Zato opet izaberimo, ako hoćemo da nam dođe čovjek lijepog izgleda, lijepe odjeće i prelijepog birisa, na dunjaluku se za to potakmičimo. Na dunjaluku se obračunavajmo. Da li doista svoja dobra djela, takva djela šaljemo za svoj ahiret. Allah subhanahu wa ta'ala sve nas poziva. Bez izuzetka. Ako tvrdimo da smo vjernici. Ja juhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. O vjernici, bojite se Allaha i neka svaka duša pogleda šta je za sutra pripremila. Doslovan prijevod, šta je poslala za sutra. Koja djela je poslala za sutra? Sutra sve će nam se uzeti u obzir. Ono što smo slušali, ono što smo gledali, ono u čemu smo jeli priželjkivali, zatim radili po tome. In sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Doista i sluh i vid i razum, za sve to će se biti pitan. Sutra nam kajanje nikome neće vrijediti. Zato se danas obračunavajmo prije nego li nam dođe smrt. Niko od nas ne zna kada će. Možda neko neće osvanuti od nas. Možda će neko ovdje ili onda skončati. Ali dakle, gledajmo. Naši prethodnici, kada bi im se reklo sada će vam doći melek smrti, ne bi znali više šta da rade od dobrih dijela. Ne bi znali više šta da rade od dobrih. I oni su živjeli na dunjalku kao i mi. I oni su imali dunjalučke potrebe kao i mi. Šta je to s nama toliko? Toliko smo se vezali za dunjaluk koji sve više i više odlazi od nas. A ahiret sve više i više je bliži nama. Taj dunjaluk, ako ga ne ispunimo dobrim dijelima i na njemu ne budemo jeli činili dobra djela, ništa nam neće koristiti. Njime ne budemo tražili Allahovo zadovoljstvo, Allahovo lice, ništa nam neće koristiti. Zato trebamo se obračunavati. Poznato vam je Ibrahim Tejm, drugi islamski učenjak muhaddis, kako se obračunavao. Kaže, zamislio bih sebe u džehennemu, kako pijem gnojnu kapljevinu, kako hodam u okovima i lancima, kroz džehennem, kako se udaram željeznim manjem, pa sam pitao dušu, želiš u ovom da budeš? Kaže, ne, želim da se vratim na dunjaluk, da činim dobra djela, da se spasim ovakve završnice. Aha,
Kaže, zamislio bih sebe u džennetu. Kako hodam kroz džennetske vašče, kako pijem džennetsko piće, jedem džennetsku hranu, grlim džennetske žene, pa sam pitao dušu, želiš da budeš u ovome? Kaže, ne. Šta želiš sad? Kaže, želim da se vratim na dunjaluk, da činim dobra djela, pa da dobijem više od ovoga. Da dobijem više od ovoga. Kaže, dobro, ti si na dunjaluku. Ti si u onome što je priželjkuješ. Ti si na dunjaluku, pa radi. Radi, nemoj samo priželjkivati. Danas mnogi muslimani se nadaju, jeste, Allahova milost je pretekla njegovu srčvu. I Allahova milost je sveobuhvatna. I Allahova milost nema joj kraja. Međutim, ne nada se tako u Allahovu milost. Allah subhanahu wa ta'ala presno rekao u zadnjem ajetu sure Al-Kahf, je li tako? فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Onaj koji se nada susretu sa svojim gospodarem. Onaj koji se nada lijepom susretu sa svojim gospodarem. Da ga Allah sutra lijepo dočeka, lijepo primi, susretne se s njim. Bude blag prilikom obračuna, da mu oprosti, šta kaže se, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Neka čini dobra djela. Ne, Allah je milostiv. Allah je milostiv. Neka čini dobra djela i neka u tim djelima Allahu nikoga ne smatra ravni. Neka bude u tim djelima iskren prema Allahu. Zato, dakle, trebamo se obračunavati što je god moguće više svoj život ispuniti dobrim djelima. Kada radimo, moramo raditi. Živimo na dunjaluku i moramo raditi za dunjaluk. Ne možemo, jeli? Ali da radimo halal, da donosimo svojoj poroci halal obskrbu, da nijetimo time, da stavimo halal zalogaj svojoj supruzi, svojoj djeci u usta, da je to radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, mimo tog vremena, što je god moguće više da ispunimo dobra djela, sutra ja i ti ne znamo šta nam može koristiti od dobrih djela. Možda nam zafali samo jedno dobro djelo. A sutra bismo dali sve samo za jedno dobro djelo. Poznato na sudnjem danu da će tražiti samo jedno dobro djelo. Babo, majka, od sina, od kćerke tražit će samo jedno dobro djelo. On. Zato će čovjek bježati i od oca i od majke i od žene i od djece. Od svih će bježati. Svi traže. I on bi sam da ima od koga. Samo jedno dobro djelo. I svi od njih će reći samo jedno dobro djelo da se njima zaklonim od džehennemske vatre. E, da ne bismo sutra se doveli u takvu situaciju, žurimo na dunjalku. Što god možemo svoje vrijeme da ispunimo dobrim djelima, ispunimo. U prilici smo svake sekunde da činimo dobro djelo. Ako nisi u mogućnosti da drugom činiš dobro djelo, da nešto privrediš, možeš da zikriš. Možeš da zikriš. A zikri je jedno od najboljih djela, jedan od najboljih ibadeta. Pogledajte, čitajte Allahovu knjigu nakon svih ibadeta, posebnih ibadeta, naprotiv temelja Islama, Allah naređuje da se zikri. Poslije namaza, poslije džume namaza, poslije posta, sura Al-Baqara, poslije hađa, sura Al-Baqara. Poslije velikih ibadeta Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da se zikri. Jer je zikr poseban ibadet. I mi za zikr dobivamo posebnu nagradu. Čovjek ne može da pojmi kolika je ta nagrada. Ali Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje i zna da će ta nagrada biti veća. Allah je rekao prejasno i to je jedan od ajeta koji bi nas trebao ponajviše postaknuti da naš jezik bude vlažan od spomena Allaha. Fadhkuruni adhkurkum. Fadhkuruni adhkurkum. Vi mene spomenite pa ću ja vas. Allah kaže vi mene spomenite pa ću ja vas. Zar ima nešto vjerniku draže od toga da ga Allah spomene po lijepom, njegov gospodar? Da te Allah spomene po lijepom, to je znak da je Allah zadovoljan s tobom, da te Allah voli. A kad uzmeš nakon toga zikrove, šta Allah subhanahu wa ta'ala daje za određene zikrove, koji su to zikrovi Allahu subhanahu wa ta'ala najdrži, koliko su ti zikrovi kod Allaha teški, ali tako poznat svima nam hadis, dvije lahke riječi na jeziku, teške i tekako na mizanu i posebno drage Ar-Rahmanu. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Ali koliko smo danas tih riječi rekli? Eto, znamo ovaj hadis. Fali nam, braćo, ubjeđenje. Fali nam ubjeđenje. Fali nam dobrog društva. Fali nam džemat. Da se sastavimo da nas neko postiče. Da jedni druge postičemo. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Allahu posebno drage riječi. Također, došlo je kod Buhari, kod muslima, Allahu najdraže riječi. Nakon Kur'ana, a one su iz Kur'ana, jesu Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Wallahu akbar.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, ekber. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također kaže da kažem subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber, draže mi od svega onoga što sunce obasija. Kod cijelog dunjaluka, sunce obasija cijeli dunjaluk. Draže mi je od svega onoga što sunce obasija. Zašto? Jedne prilike dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem i trese stablo. Pa ne spada ništa sa stabla, ne spada lišće. Pa trese ponovo, ne spada. Pa treći put spada lišće. Kaže riječi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Brišu grijehe tako mnogo i tako brzo kao što ovo lišće spada sa stabla. Druge prilike vidi Ebu Hureyru radijallahu ta'ala kako sadi sadnicu, sadi voćku. Kaže šta to radiš? Kaže sadim. Kaže, hoćeš da ti ukažem na bolje sadnice? Pa kažeš, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber. Sa svakom od njih se sadi po jedna palma u džennetu. Subhanallah, palma. Alhamdulillah, palma. La ilaha illallah, palma. Allahu ekber, palma. Također došlo u hadisu kada rob kaže, subhanallah, Allah kaže sadakt. Istinu si rekao. Kada kažeš, kada kažem, zikr, subhanallah, subhanallah. Neka je Allah čisto od svake manjkavosti. Kod nas subhanallah se često prevodi kao slavljenje Allah. Neka je Allah slavljen. Manjkav je to prijevod. Neka je Allah čist od svake manjkavosti. Što mu ljudi pripisuju? Stvorenja mu pripisuju. On je čist od svake manjkavosti. On je potpuno, on je savršen. Jedino on. Takdis. Čišćenje Allaha od svake manjkavosti. Ha, poslušajte na kojoj? Na četvrtoj stranci. Sura Al-Baqara, kada Allah subhanahu wa ta'ala govori o stvaranju Adema. Pa meleki kažu, zbog čega da stvaraš novo stvorenje, zbog čega da stvaraš čovjeka, kada ti mi činimo ibadet i kada ti mi nuqaddisu lek. Nisu rekli nuqaddisuk, već su rekli nuqaddisu lek. A po pravilima arapskog jezika može se reći nuqaddisuk, bez ikakve prepreke. Zašto su rekli ovo lam lek? Ima značenje posebnosti, dostojnosti. Zato što si samo ti toga čist, dostojan. I mi te čistimo od svake manjkavosti. Zato samo što si ti potpuno savršen. Manu kaddisu lak. I svaku manjkavost negiramo samo tebi. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala sadakt. Istinu si rekao. Samo sam ja čist od svake manjkavosti. Samo sam ja potpuno savršen. Kada rob kaže alhamdulillah, sva hvala pripada samo Allah. A hvala nije kako većina nas misli zahvala. Ne, šukrija zahvala. Pa kad kažeš čovjeku, kod nas mi to kažemo u našem siromašnom jeziku, mi kažemo hvala, zahvaljujemo se čovjeku. Nema smetnje da se zahvališ čovjeku. Jer je također došlo u hadisu ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu. Ali hvala u šarijatskom, dakle terminu, značenju, ima dakle, značenje spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno njegovih imena, njega, spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala kroz njegova imena i svojstva uz potpunu ljubav. Šta znači hvaliti Allaha? Na dunjalku pokušavaju da hvale ljude. Kako? Kada spominju, on je taj, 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 spominjemo nekakve diplome, motavadis. Pa što čovjek više ima nekakvih odlikovanja, on je ugledniji kod ljudi. Allah subhanahu wa ta'ala ima imena, i svojstava, nema im broja. Zato on se najviše hvali. Zato on je svoju knjigu otpočeo sa hvalom, jer jedini on dostojan toga. Pa kada čovjek kaže, alhamdulillah, sva hvala pripada, samo Allahu, kaže Allah, sadakt, istinu si rekao. Kada čovjek kaže, la ilaha illallah, nema istinskog Boga mimo Allaha. Nema istinskog Boga, ima, ljudi obožavaju mnoga božanstva, ali istinski Bog, koji sve ovo stvara, i sve ovo održava, i sve ovo uređuje. Jedini je Allah, zato je on jedini istinski Bog. Jedini on dostojan da se obožava. Može li neko drugi da nam stvori ovo što je on stvorio? Neka pokušaju, pokušavaju svo vrijeme. Ne mogu, kako Allah kaže na zadnjoj stranici sure Al-Hajj, ne mogu da preotmu ono od mušice što im mušica uzme, a kamoli da stvore nešto novo. Ne mogu da ponovo vrate ono što im mušica uzme. Kada svojom kiselinom ili to nato. Pa Allah kaže, istinu si rekao, nema istinskog Boga mimo mene. Kada čovjek kaže, Allahu akbar, Allah je najveći od svih,
Makoliko se stvorenja smatrala velikim i uzdizali, Allah je najveći. Kaže Allah sadakt. Nakon toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koliko čovjek kaže Allahumma gfirli, Allahumma oprosti mi, kaže Allah kad fa'alt, uradio sam. Allahumma irhamni, kad fa'alt. Allahumma smiluj mi se, kaže ja sam to uradio već. Allahumma rzuqni, Allahumma obskrbi me, kaže kad fa'alt. Ja sam to uradio. Zato su te riječi Allahu najdraže i zato ih je toliko volio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Draže su mu bile nego sve ono što bi sunce obasjalo. Dakle, ako ne možemo nešto da radimo, onda zasigurno svoje vrijeme možemo ispuniti zikrom. Ne znam, neko radi za mašinu, neko vozi kamion, neko vozi auto ili slično, može da zikri bez imalo problema. Ali, nastoj i drugim ibadetima da ispuniš svoje vrijeme. Nastoj ako možeš da činiš drugim ljudima dobro djelo, jer je to djelo zasigurno kod Allaha subhanahu wa ta'ala daleko, daleko vrednije od djela koje činiš samo za sebe. Djelo od kojeg imaju i drugi koristi je zasigurno kod Allaha vrijednije. Poznat vam je dobro hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod Buharije kod muslima u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, onaj koji je u potrebi udovice i siromaha, onaj koji izvršava potrebu udovice i siromaha je poput borca na Allahovom putu. Kel muđahidi fi sabilillah. Poput muđahida na Allahovom putu, borca na Allahovom putu. Kaže Abu Hurere i mislim da je još dodao, nisam ga dobro čuo, mislim da je još dodao poput onoga koji stalno klanja i onoga koji stalno posti. Onaj koji izmiruje potrebe siromaha. Pa dakle, nastoj. Ti ne znaš šta ti može sutra koristiti. Kad god si u prilici da činiš dobro djelo, radi. Vidiš, treba nekoga prevesti preko ulici, prevedi ga preko ulici. Dijete, staru osobu. Vidiš nešto na ulici, danas kod nas svašta ima na ulici. Ako možeš da skloniš s ulice, s puta, skloni. Neko je možeš olakšati, makar sa pola riječi, olakšaj. Za nekog se možeš zauzimati da njegovo stanje se popravi. Pa i dunjaločko, zauzimaj se. Nemoj ništa ni podaštavati od dobra. Kako je rekao Allah i poslanik alejhi salatu vesselam, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Ništa od dobra nemojte ni podaštavati smatrati malim, makar da se nasmiješ svome bratu u lice. To je sadaka. To je sadaka. Poskupljajmo što je god moguće više dobrih djela. Poznato vam je, čuli ste vjerovatno na nekim drugim predavanjima. Zubejda je bila supruga Haruna ar-Rashida, koja je u svoje vrijeme učinila jedan projekat, učinila je nešto što mnogi muškarci nisu uradili. Šta je to bilo? Jedne godine je obavljala hađ sa svojim suprugom Harunom, koji je bio halifa muslimana. I tada je bila velika žega, mnogo vruće, većinu je tamo vruće. Nije bilo vode. U njihovo vrijeme nije bilo vode na mini. Nije bilo izvora, nije bilo vode. Pa je ona vidjela da je to veliki problem. Hadžije što bi ponijele sa sobom vode, pili bi, kada bi popili, samo bi očekivali milostinju, ko će im da donese, ili bi, dakle, nalazili se u teškom stanju. Pa je iz svoga imetka izdvajala, naredila da se iskopa bunar na mini, da ljudi imaju vodu. Gdje će točiti? Međutim, nije se mogao naći bunar na mini. Nije bilo vode na mini. Nisu mogli naći. Niti oko mini, već daleko od mine našao se izvor s vodom. Pa je ona davala svog imetka sve dok se nije iskopao izvor i napravio kanal. On i dan danas postoji. Napravio se kanal sve do mine. Dotiče voda. Zove se Ainu Zubejda. I dan danas. Zubejdin izvor. Pa je Zubejda umrla. I viđena od dobrih ljudi u snu. Pa su je pitali šta je Allah uradio s tobom. Pa je rekla, nasmijala se i rekla, Allah mi oprostio, gaferali. Zbog čega? Zbog izvora kojeg se iskopala i muslimanima olakšala? Kaže, nije. Već, kaže, zbog dva rekata noćnog namaza u kojima sam ustrajala. Zbog dva rekata noćnog namaza. Ko bi mogao pomisliti? Jedan od učenih ljudi također je umro, učen čovjek, mnogo dao za Allahu vjeru. Pa kad su ga vidjeli u snu, šta je Allah uradio s tobom, pitali su ga, on se nasmijao i ovako rukom pokazao. Uzdigao me. Kaže, zbog tvog poziva, zbog pozivanja ljudi u vjeru, kaže, nije. Zbog nekoliko dinara koje sam dao siromasima, jetimima.
iskreno radi Allaha. Mi ne znamo šta nam može koristiti. I nemojmo nikada. Što god radimo, makako ono bilo malo, uradimo, što god nam padne na um, dobro djelo, sitno, ne odbacuj ga. Samo pobrini se da nijet bude iskren, da bude to radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Makako bilo djelo malo, ono će biti kod Allaha subhanahu wa ta'ala ogromno. I prisjetimo se ovih trenutaka u kabru, zasigurno. Prisjećajmo se što je god moguće više, pa će nas oni, ako Bog da, posticati Allahom dozvolom da što je god moguće više i činimo dobrih, dobrih djela. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك